U noći sa 24. na 25. rujna saznat ćemo odgovor na pitanje koje muči svjetsku borilačku javnost. Je li John Jones samo bljesak ili novi vladar najkvalitetnije UFC-eve divizije? Bivši prvak Rampage Jackson silno želi svoj pojas natrag, no na suprotnoj strani kaveza će mu stajati najtalentiraniji borac današnjice. Uživo iz Denvera, u noći sa 24. na 25. rujna, 3 sata iza ponoći, 24. kanal Max TV-a.